Dodirivanje opasnosti, skriveni rizik u računima. Naizgled bezazlena radnja poput uzimanja računa u trgovini, restoranu ili na benzinskoj postaji krije zdravstveni rizik o kojem se rijetko govori. Papirnati računi, koje svakodnevno dodirujemo i često spremamo u džepove, novčanike ili torbe, mogu sadržavati kemikalije koje imaju potencijalno štetan učinak na ljudsko zdravlje. Iz medicinske i toksikološke perspektive ovo je tema koja zaslužuje ozbiljnu pažnju. Što su termalni računi? Većina modernih računa tiska se na termalnom papiru, posebnoj vrsti papira koji ne koristi tintu. Umjesto toga, papir je premazan kemijskim slojem koji reagira na toplinu i tako stvara tekst. Upravo taj kemijski sloj predstavlja problem. Najčešće korištene tvari u termalnom papiru su BPA, bisfenol A i BPS, bisfenol S, koji se često koristi kao sigurnija zamjena. Ove tvari služe kao razvijači boje, ali su ujedno i endokrini disruptori, kemikalije koje mogu ometati hormonski sustav. Kako kemikalije iz računa ulaze u tijelo? Za razliku od hrane ili vode, gdje postoji jasna regulacija unosa, izloženost putem kože često se podcjenjuje. Međutim, BPA i slični spojevi lako se apsorbiraju kroz kožu, osobito kada je koža vlažna, masna ili oštećena. Studije su pokazale da nekoliko sekundi držanja računa može rezultirati mjerljivim porastom BPA u tijelu. Rizik se dodatno povećava ako dodirujemo račune pa potom hranu, trljamo oči ili usta ili koristimo dezinfekcijska sredstva, jer alkohol povećava apsorpciju BPA. Zašto su BPA i BPS problematični? Bisfenoli oponašaju djelovanje estrogena u tijelu. To znači da se mogu vezati za estrogenske receptore i poremetiti prirodnu hormonsku ravnotežu. Hormonalni disbalans, poremećaje plodnosti, probleme sa štitnjačom, inzulinsku rezistenciju, povećan rizik od pretilosti, neurološke smetnje i razvojne probleme kod djece. Posebno su osjetljive skupine, trudnice, djeca, osobe s hormonskim poremećajima i radnici u maloprodaji koji svakodnevno rukuju računima. Mito sigurnijim zamjenama. Nakon što je BPA došao pod povećalo javnosti, mnogi proizvođači prešli su na BPS ili BPF. Međutim, znanstvena istraživanja sve češće dokazuju da te zamjene nisu nužno sigurnije, već ponekad imaju slične ili čak jače hormonske učinke. Drugim riječima, oznaka BPA free ne znači automatski bez rizika. Koliko smo zapravo izloženi? Prosječna osoba dodirne nekoliko računa tjedno, no blagajnici, konobari i radnici u logistici mogu rukovati stotinama računa dnevno. Kod takvih osoba, razine bisfenola u urinu često su značajno povišene. Problem dodatno pogoršava činjenica da se računi često drže u novčanicima uz osobne dokumente, miješaju s hranom, kao što su vrećice i torbe, ili se čak daju djeci za igru. Medicinska perspektiva. Zašto je ovo važno? Endokrini sustav izuzetno je osjetljiv. Hormoni djeluju u vrlo malim koncentracijama, pa čak i minimalne količine disruptora mogu imati značajan učinak, osobito dugoročno. Za razliku od akutnog trovanja, ovdje govorimo o tihom, kroničnom, kumulativnom riziku. To znači da simptomi mogu nastajati godinama, bez jasnog uzroka. Kako smanjiti izloženost? Potpuno izbjegavanje nije uvijek moguće, ali postoje praktični koraci. Biraj digitalne račune kad god je moguće. Ne gužvaj i ne spremaj račune u džepove. Operi ruke nakon rukovanja računima. Ne daj račune djeci. Izbjegavaj korištenje dezinfekcijskih sredstava neposredno prije ili nakon dodirivanja računa. Iako radiš s računima, koristi rukavice. Male promjene u ponašanju mogu značajno smanjiti ukupnu izloženost. Regulacija i budućnost. Neke zemlje već ograničavaju upotrebu BPA u termalnom papiru, no globalni standardi još uvijek nisu ujednačeni. Pritisak javnosti i znanstvene zajednice ključan je za poticanje sigurnijih alternativa. Digitalizacija fiskalnih sustava i e-računi mogli bi dugoročno biti najbolje rješenje. Ne samo za zdravlje, već i za okoliš. Zaključak. Dodirivanje računa možda se čini bezazlenim, ali i za te svakodnevne navike
krije se stvaran, iako skriven, zdravstveni rizik. Termalni papir i kemikalije koje sadrži podsjećaju nas da moderno okruženje donosi nove oblike izloženosti na koje nismo evolucijski prilagođeni. Svijest je prvi korak. Informiran izbor je drugi, a male promjene u svakodnevnom ponašanju mogu dugoročno imati velik utjecaj na zdravlje. Hvala na pažnji. Lajkaj, podijeli i pretplati se.